dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Jeste li se ikada vidjeli izvan svoga tijela? Jeste li ikada imali lucidne snove? Te snove s osjećajem padanja ili letenja? Vrlo stvarni snovi u koji su vam osjetila, pa čak i lucidnost, bila znatno poboljšana. Priznajete li mogućnost da su se ova iskustva dogodila izvan vašeg fizičkog tijela? Svi mi, ljudska bića, sanjamo svake noći i većina ljudi se obično sjeća dijelova tih iskustava. Na isti način, pretpostavlja se da svi prolaze i kroz vantjelesna iskustva tokom sna, iako se toga ne sjećamo. Projektivni izvještaj postoje od davnina u različitim kulturama i smjerovima znanja. A danas je jednostavno pretraživanje na YouTube za pojmove astralna projekcija, astralno putovanje, iskustvo izvan tijela, dovoljno za pronalaženje projektivnih izvještaja po cijeloj planeti, koje su doživjeli ljudi bilo koje dobi, spola ili rase. Postoji nekoliko projektivnih izvještaja koji opisuju pretpostavljena iskustva u ekstrafizičkim dimenzijama, daleko od fizičkog mjesta na kojem se nalazilo tijelo za spavanje projektovane osobe. Projektologija je nauka koja proučava vantjelesno iskustvo. Fenomen projekcije svijesti proučava Science Projectology. Ovu je nauku predložio liječnik i istraživač Waldo Vieira i glavni je temelj njegove studije više od 3 decenije zbog važnosti projektovanog fenomena za ličnu evoluciju i razumijevanje višedimenzionalne stvarnosti. Nastavljamo li postojati bez fizičkog tijela? Ako možemo nastaviti promatrati fizički svijet, zašto se ne možemo opaziti fizički dok se projektujemo? Pa gdje smo mi? Kakav je naš odnos sa svijesti koje nalazimo u ekstrafizičkom okruženju, koje se nalazi izvan tijela? Zašto su emocije dodatno pogoršane kada smo u ovome stanju? Projektologija kaže da svijest ima drugo tijelo koje nije fizičko. Ovo drugo tijelo je s vremenom dobilo nekoliko naziva kao eterično dvostruko, astralno tijelo, emocionalno tijelo ili u tehničkoj klasifikaciji projektologije psihozoma. Dok smo projecirani, manifestirajući se kroz psihozomu, shvaćamo da nismo naše fizičko tijelo. Samo istraživanje nam može pomoći da shvatimo da osim some, fizičkog tijela i psihozome, imamo i druga sredstva ispoljavanja. Projekcija je dakle neslaganje vozila, odnosno odvajanje ovoga skupa tijela koji se naziva holosoma. Holosoma ima 4 elementa, soma, energosoma, mental soma i psihosoma. Postoji nekoliko upotreba za proučavanje i prakticiranje lucidne projekcije. Pod 1. Strah od smrti. Nakon napuštanja tijela, mnogi projektori prijavljuju dedramatizaciju straha od smrti kada shvate da su još uvijek svjesni izvan intrafizičke dimenzije i dokažu postojanje ekstrafizičke dimenzije ili duhovne ravni.
Jednostavan čin promatranja vlastitog tijela dok smo izvan njega, fenomen poznat kao savjesna samolokacija, može nas dovesti do mnogih razmatranja o ljudskom postojanju. Poput ideje da je stanje postojanja izvan tijela zapravo trajno stanje, dok je stanje života u fizičkom tijelu privremeno. Ljudi koji su imali iskustva blizu smrti koja su slučajno projecirana, obično se vraćaju intrafizičkom životu s optimističnim razumijevanjem smrti. Pod dva, smirenost. Uvjet doživljavanja stanja postojanja u kojem vam nije potrebno da fizičko tijelo može donijeti vedrinu u odnosu na fizički život, jer daje smisao stanju učenja i evoluciji stečenoj na zemlji, što dovodi do razumijevanja da svako fizičko iskustvo neće biti uzalud potrošeno nakon fizičke smrti. Pod tri, evolucijski alat. Kada izađete iz sebe, iz vlastitog tijela, način je za provođenje samoistraživanja i kvalificiranje vaše lične evolucije. Kroz samo proučavanje, projektor prolazi kroz ta iskustva kao način da stekne više informacija o sebi i svijetu. Postizanje stanja nadprirodnog zdravlja, jer produbljuje opuštanje, uklanja napetost, povećava i fokusira koncentraciju, poboljšava pamćenje, poboljšava reflekse, povećava samopouzdanje i pojačava želju za produktivnim životom. Pod četiri, otvorenost savjesti. Astralna projekcija omogućava kontakt s drugim bićima i može promovirati retrokogniciju, to jest sjećanja na prošle živote u različitim vremenima. Time se istraživač može prisjetiti porijekla trauma koje još uvijek mogu naštetiti postojećem postojanju, ili se čak sjetiti evolucijskih talenata koji još uvijek nisu svjesni. S više iskustava istraživač sve više stječe mogućnost boljeg razumijevanja sebe. Znači, opustite se i koristite razne tehnike za astralnu projekciju koje sam opisao na ovome kanalu, jer samo možete beneficirati od toga. Hvala na pažnji, do idućeg videa. Veliki pozdrav!